zdravom društvu ne postoji ništa bitnije nego što je zaštita njegove najranjivije skupine, a to su djeca. U Hrvatskoj, kada gledamo poredbeni prikaz svih kaznenih djela počinjenih u Republici Hrvatskoj na štetu djece od 14 do 18 godina, a posebno kaznenih djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djece, vidimo da se ne čini dovoljno. U tom smislu, u pitanju iskorištavanja djece za pornografiju u komparativnoj usporedbi 2021. i 2022. godine vidimo porast od 20,6%. Kada govorimo o upoznavanju djece s pornografijom, vidimo porast od 105,6%. Kada govorimo o mamljenju djece za zadovoljenje spolnih potreba, vidimo porast od 21,4%. A kada govorimo o podvođenju djeteta, porast od 166,7%. Dakle, oblici kaznenih djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djece kontinuirano rastu, a posebice raste spolno iskorištavanje djece koje je povezano uz pornografske sadržaje. Imajući navedeno u vidu, imajući u vidu i najnovije slučajeve spolnog iskorištavanja djece koji su dospjeli u javnost, primjećujemo da očito aktualne kazne nemaju odvraćajuću funkciju. Stoga Klub zastupnika MOST-a predlaže da ne zastarijevaju sljedeća kaznena djela: spolna zlouporaba djeteta mlađeg od 15 godina, spolna zlouporaba djeteta starijeg od 15 godina, zadovoljenje pohote pred djetetom mlađim od 15 godina, mamljenje djece za zadovoljenje spolnih potreba, podvođenje djeteta, iskorištavanje djece za pornografiju, iskorištavanje djece za pornografske predstave i upoznavanje djece s pornografijom. Dakle, ono što očekujemo od naših kazni je da imaju odvraćajući faktor. Dakle, što se tiče djece i spolnog iskorištavanja djece, na to mora postojati nulta tolerancija. Stoga će Klub zastupnika MOST-a uputiti ove izmjene Kaznenog zakona u proceduru. Isto tako, imajući u vidu bitnost i osjetljivost spolnog nasilja nad djecom, ono što tražimo i na što smo cijelo vrijeme upozoravali je posebno izvješće pravobraniteljice za djecu o kaznenim djelima spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djece. Dok sva društvena pažnja ne bude usmjerena na ta kaznena djela i animirane sve institucije da se ona spriječe i više ne događaju u budućnosti, mi nećemo sebe moći nazvati zdravim društvom. Evo, dobar dan svima. Osim ovoga što je Marija navela, tiče se zastare o kojoj smo svjedočili i proteklih dana u medijima. Mi smo izradili cjelokupan zakonski prijedlog koji predviđa puno strože kazne za sva djela koja se tiču spolnog iskorištavanja djece, a osim toga predvidjeli smo puno strože kazne za one kojima je povjeren odgoj djece. Ako ja nekome svoje dijete dam s punim povjerenjem, bila to škola, bila to crkva, bio to nekakav trening, dakle ako se radi treneru ili bilo kome, dakle ko je zadužen za odgoj djece, tu smo predvidjeli strože kazne. I kada govorimo o spolnoj radnji s djetetom mlađim od 15 godina, tu smo predvidjeli kaznu, dakle, od 5 godina zatvora, dakle, da nema onoga što je bilo prije, dakle, od 3 do 15 godina, nego da je zapriječena kazna 5 godina zatvora, dakle, za sve one kojima je povjeren odgoj djece. Mislimo da je to jako važno i u smislu ovog odvraćanja o kojem je Marija govorila, u smislu poruke koju šaljemo kao društvo. Dakle, strože kazne za sva kaznena djela, a za one kojima je povjeren odgoj djece, koji na bilo koji način mogu u smislu zlouporabe ovlasti ili teškog položaja ili odnosa zavisnosti djeteta o njemu ostvariti to kazneno djelo, dakle da je njima zapriječena kazna od 5 godina zatvora. Molim? Minimalna. Da, minimalna kazna od 5 godina zatvora. Ako ima kakvih pitanja, evo tu smo na raspolaganju. Ovih 5 godina, dakle za one koji su mogli spriječiti to, ne koji su počinili?
Ne, ne, ne. Dakle, mi sada u zakonu imamo za kaznena djela, dakle, spolne radnje s djetetom mlađim od 15 godina, dakle, imamo zapriječenu kaznu od 3 do 15 godina. Znači, od 3 do 15 godina. A sada mi predlažemo da se zamijeni riječima, kaznit će se kaznom zatvora od najmanje 5 godina. Od 5 do 5. Da, da. Znači, najmanje 5, minimalna kazna da je 5 godina.